5 znakova da postaješ najjača verzija sebe. 1. Kažeš ne, bez grižnje savjesti. Prije si se previše objašnjavao ili osjećao loše kada bi nekoga odbio. Sada jednostavno kažeš ne, ne mogu. I to je dovoljno. 2. Prestaješ davati druge šanse ljudima koji ih ne zaslužuju. Nekad si vjerovao u potencijal ljudi. Sada vjeruješ u njihove postupke. Kad ti netko pokaže tko je zapravo, vjeruješ mu već prvi put. 3. Ne dopuštaš ljudima da ti istresaju svoje probleme. Više nisi tu da slušaš tuđe drame dok tvoji problemi ostaju nezapaženi. Pomažeš kada možeš, ali ne nosiš teret koji nije tvoj. 4. Ne reagiraš na nepoštovanje, samo prekidaš kontakt. Prije bi se svađao, objašnjavao ili pokušavao popraviti stvari. Sada jednostavno odlaziš, bez rasprave, bez drame, samo distanca. 5. Ne bojiš se gubitka ljudi, bojiš se gubitka sebe. Nekad si se držao odnosa koji su te iscrpljivali. Sada bi radije bio sam nego ostao negdje gdje se ne osjećaš cijenjeno. Ako želiš još ovakvog sadržaja, zaprati me i nastavi put prema svojoj najjačoj verziji.